Operativna vježba u Glamoču prilika je da se satnija slovenskih vojnika integrira u višenacionalnu bojnu EUFOR-a, ali i da oružane snage Bosne i Hercegovine steknu dodatno iskustvo u zajedničkom radu. Demonstrirano je održavanje javnog reda prije eskalaciji međunacionalnih tenzija i napada na općinskog načelnika. Ovakvu situaciju koju ste se sad momentalno vidjeli je situacija koja se može desiti u bilo kojem vrijeme, u bilo kojem gradu, ali moramo napomenuti da ovo trening misija i da mi vježbamo ovakve situacije. U ovoj vježbi sudjelovali su pripadnici austrijske, slovenske i turske satnije, dok je u drugoj vježbi potrage i spašavanja sudionika prometne nesreće u Minskom polju uz pripadnike austrijske satnije sudjelovao i vod oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Vježbi i susretu s novinarima trebali su nazočiti zapovjednik EUFOR-a, general bojnik Robert Brigger i specijalni predstavnik Europske unije u Bosni i Hercegovini Peter Sorensen, no zbog loših vremenskih uvjeta helikopter se morao vratiti u bazu.